started in 1995. All these years, we were searching for new beats, fresh grooves, new styles, the new dimension of sound. And now, we present you the result of this trip. Ladies and gentlemen, I gotta keep moving up and down this line. I gotta keep moving, leave the past behind. All day, all day. Marko Tomasović, Marko, dobrodošao napokon ovdje u studiju. Najavljivali smo te pompozno već mjesecima, pa ono, bilo bi red da se napokon ovdje vidimo. Evo, lijepo, nakon 10 godina sam opet u ovom studiju, baš se ugodno osjećam i dan je prekrasan. Ponovo si zaljubljen i ponovo si ovdje. Uvijek, da. Eto vidiš ti, to je sve povezano usko. Da, treba inspiracije biti uvijek za pjesme i ovoga, i ovakav dan isto inspirira. Pogotovo. Bome da, bome da. Da ne spominjem Far Play, kažem šta mislim o njemu, o tebe, tačno. No dobro, u svakom slučaju, ono što je jako bitno, što smo mi najavili prije kojih 2 mjeseca, već mislim da ima prilike toliko, tako? Tu negdje mjeseci. Da, tako da ima. Kad je bila s nama ovdje Dora. Da, ima mjesec dana, da, ipak, mjesec, malo mjesec, manje, pol. Da. Dakle, najavili smo da ćemo pričati o novom albumu, napokon tvom prvom albumu. Pazi, ali to zvuči ironično, tvoj prvi album, ono, a za hrpu ljudi znanih i neznanih si napisao, ono, hrpu pjesama i tek napokon sad izdao svoj autorski solo album. Da, pa čestitam na početku odmah, evo. Trebalo mi je 13 godina i ovaj, u biti nisam planirao nikad ovo napraviti, najiskrenije. Ovoga, pjevao sam 2016 na Zagreb Festu slučajno jer smo bili poslali pjesmu na natječaj, ja sam bio nešto inozemstvo i vratio se i kaže mi direktor, nismo našli pjevača, svakako bi htjeli tu pjesmu, svi su nas poodbijali, ovaj je rekao da bi ga žena ostavila da to otpjeva i takve priče, kao, i ja rekao pa daću vam novu pjesmu. Kako ćeš nam dati novu pjesmu, sutra su probe festivalije, o čemu, pjevaš ti sam tu pjesmu, ne? Kako ću ja to pjevat, pa Lisinski klavir, ajde snalaziš se, bit će dobro, ako si mogu na demo snimci možeš uživo. I tako ja sam ovaj otpjevao tu pjesmu. To je to, da, to je ta pjesma. I ovaj, i pjesma je pobjedila i ja umjesto da sam to malo plasirao, pogurao, ja sam vratio se raditi za pjevača. E, Marko, a ja predlažem da mi upravo čujemo sad ovu pjesmu, makar sam rekao da ćemo čuti za kraj, ali ja bi je sad čuo kad već pričamo o njoj. Kad već pričamo o njoj, može. Kad već pričamo o njoj, dakle, neću reći premijerno, ali nije premijerno, ta pjesma, dakle, datira iz koje godine? 2006. Dakle, iz 2006. točnije, to je bilo sa... Kad sam bio mlađan momak. Marko, glasne karijeri, sve jednostavno mora biti usko vezano uz ljubav, dakle, nema tu nikakvih, ono, drugih tema. Pa, bome u pjesmama, da, mislim da, ovoga, da ja pijam nečem drugom, da bi ispao smiješan. Ovako, ljudi, rekao, pazi. Ljudi koji me poznaju da pijam neke socijalnu tematiku ili nešto ne bi išlo. Misliš? Ovak, s obzirom na boju glasa i to, proučavajući se tih 13 godina, nemam sam dovoljno vremena da se proučim. Na tanane, onako lijepo lagano. Mislim da je da sam se našao da, ako već pjevam, ako sam kantautor, snimam taj CD, onda najbolje zvučim u ovim srce parajućim pjesmama, znači onak gdje se žile režu, ruke mi krvave i tako dalje. Evo ga, jel ti bila veća inspiracija kad si upoznao neku novu ljubav ili kad je bilo onako nešto drugo kontra toga, dakle kad je puklo sve ono neko... Najveća je kad maštaš o nekoj ljubavi. Znači ni sim ni tam ono. Ne, šalim se, ne, ovoga, pa uvijek stvarne osobe, to ih najljepše inspiriraju. Da, mašta može svašta, da. Da. Ali sad da baš, s vremenom sam naučio u biti da se ljudi lakše nalaze čak u sretnim pjesmama, jer onda i oni ljudi koji su tužni i oni koji su sretni se nađu u sretnoj pjesmi, u tužnima se obično nalaze samo oni koji... Ali ne, pazi, ja sam gledam naslove pjesme, ti se pričaš o sretnim pjesmama. Samo prva i deset. Ne prežalje, ne prežalje, da. Svako jutro još po tebi miriše, vatra, nježne riječi, ti u meni stanuješ, ja ću te sačuvat.
Ovaj, prva i zadnja su sretne, ostale su patničke. Zašto? Htio sam... Ne prežaljena, da mislim da je najbrutalnija od svih njih. Mogli mi nju čuti zapravo, to mi jako zanima. A koja je ta neprežaljena? Ali to neka autobiografska, ali to čisto onako... Ne, to bi trebalo pitat tekstopisa, vjerujem da neka njegova autobiografska. A ko je napisao tekst? Gospodin Željko Pavičić. Neka mu se, jako mu se neka zamjerila, mislim, ono sudeći po... Nakon litre neke ovoga žestoke tekućine nastala pjesma, vjerojatno. Ne znam, ne, ovaj, ne bi se štel mešat. Najbolje. Čekaj, ti si zaslužen za glazbu u toj da, pjesmi ili? Da, za glazbu. Ja ovaj, uglavnom najbolje funkcioniram kad čitam tekstove koje mi ljudi šalju i onda nađem neki u kojem se, e, ovo je moja situacija iz 1852. i onda je po to u glazbi. A koja ti je bila najdraža pjesma koju si napisao, evo, kad smo kod toga? Teško pitanje. Pazi, zamislio si se, zašutio si na sekundu, to znači da ne, si... Ovo ne smijem izjaviti, ima jedna koju sam radio za Emina Arapovića, ali nema baš lijep naslov, tam je među najdražima. Čekaj... Nije baš pristojan. Bić, nije? Ne. Ona... Aha, čekaj, se malo. Skini mi se. A od balada, da, evo... da ne kažem. Čini mi se, čime sam te zaslužila koju sam radio za Emiliju Kokić, evo... Onda, recimo, za Liliju Bačić, Tišina mi je jako draga pjesma. Evo, Putevima vjetra, pjesma, pod rednim brojem 5. Koja je priča vezana s tu pjesmu? Dakle, pjesma koju je snimila Jasna Zlokić 2002. i u biti jedna od pjesama koje su me dosta obilježile po radio postajama, jedan najizvođenijih svakako. I ovaj, traje već... dosta dugo od kad mi ta pjesma u glavi i baš sam ih htio onako osvježiti, jer smatram jedno od najboljih pjesama i tekstova koje sam uglazbio. Malo skromnosti za promjenu. Da, ne, od ovih svih, ako bi birao neke svoje, ne, onda bi ta svakako bila među najboljima, ne, i ovoga, baš sam htio vidjeti... Nije među, da se kaže da najbolje. Pa... Htio sam vidjeti kako mi zvuči glas u njoj, onak malo rockerski, kak će ona cijela zazvučati. Evo vidim po nekim radima da su baš nju izabrali za ovaj predstavljanje albuma, poslije napokon sam zaljubljen. Ali činjenica da, ono što sam rekao, da ako nešto već pjevam, onda su to uvijek patnički tekstovi ili nekakve ovak tužne priče. Glas mi nekako bolje paše uz to nego uz neke ovoga vesele. Zamislim da ja pjevam nekakav ono... Nekako, večera si našao fešta i nešto, pa to bi bilo za, ne znam, grotesko. Čekaj, ali ne djeluješ ti meni ovako baš kao neki tužan lik, tak da? Pa baš to je u ovoga, u... Aha, ja sam kontradiktornost. Zakamufliran si, kao full tužan si, a zapravo nisi tužan. Pjevam dobro jedino balade, dakle, srce parajuće pjesme i to, a inače, privatno, gotovo nikad nisam tužan. Ne znam, važno da je to spuno. Dakle, Aleksandar Valenčić i Duško Mandić su producenti. Uh-huh. Gitare svira Emir Grozdanić, jesam nekoga zaboravio, uglavnom to je ekipa koja radila, naravno da, zaboravio sam, instrumentalistice Zagrebačke muzičke akademije koje su mi svirale obou, dakle Ivana Bjeloš, onda klarinet Dalija Finek, ima dosta još tu ljudi, sad bi to potrajalo, vjerujem da to... bolje da zaboravim 7 njih nego jednog. Prava mala filharmonija ukratko. Imaš nekad pjesama ovdje s albuma koji je neko drugi izvodio, pjevao, odnosno svirao? Nježne riječi, Ibrica Jusić na Dori 2006. Kad kažeš Ibrica Jusić, da sjetim se odmah ovoga Luke Bulića i njegove interpretacije Dolores. Ja sam mislio šta ćeš sad reći. Da, Ibrica Jusić, ovoga, za njega interesantno bilo, vjerujem, pisati pjesmu. Da, on je stvarno veliki umjetnik, bila mi je čast s njim raditi. Baš onak skužili smo se, njemu isto pašu te molske depresivne pjesme, interpretacija i tako dalje. Gitara, pas i tužne tako pjesme. Tako je, da. Eto, većinu pjesama koje mi on pjevao i meni pašu doma. Nešto se da patnika. Iako i on ovako veseo i sve, leto. Kažem, očito postoje druga strana ličnosti. Da, inače ti si rock dijete, to moram napomenuti. Nekoliko puta si se znao se javiti kod nas ovdje na radio da nas onak slušaš, što te moram pohvalit. Je, ono, volim, evo, sad sam došao tu i dočekao da su me 4 pjesme. Ono, Whitesnake, Aerosmith, Bon Jovi. Ali zapravo, koji ti je bio najveći uzor u opće bavljenju glazbom? Ono, jel postoji neki lik koji ti je bio baš ono full, ono, totalni uzor, ono, uz koji si odrastao? Od muških, ajmo tako reći, ne, instrumentalisti Richie Sambora i Tico Torres iz Bon Jovija, Brian Adams svakako, i Keith Scott, njegov gitarist, to su mi onak četvorica glazbenika koje beskrajno cijenim.
a od skladatelja Diane Warren, koja je napisala hitove za gomilu njih, Max Martin koji je napravio ove sve žive kuruze i prilagodio ih ovaj širokim masama, je isto tako rocker švedski, ne da sad nabranam što je sve napisao, ljudi bi se iznenadili. Onda Marie Fredriksson iz grupe Roxette, nju smatram najboljom pjevačicom svih vremena za mene. Yeah, dakle, to je moj ukus. Cure, iz onog tijela od 40 kila s krevetom, nevjerojatan glas je proizlazio. Eto, i preživjela to je i tumor i sve. Da, i ovaj, ne, evo, Marie Fredriksson je za mene na vrhu i onda dugo, dugo nikog nema. I onda tu su Tina Turner, Cher, dakle, super bake. Pjevačice koje obožavam slušati. Ajmo mi čuti Nježne dječi. Par nježnih riječi o toj pjesmi koja je išla u podlozi sad ovih par... Pa to je pjesma koju sam skladao u srednjoj školi, dakle matematička gimnazija u Zagrebu. A rok utjece moram naglasiti, se totalno osjeti ovoj pjesmi, to onaj White Snake, točno, našli to. Pogotovo što pogodio. Pjesma ide prema kraju, sve divlija, ajmo, ovo nije knjižana riječ, ali dobro, ne mogu drugčije reći. Dakle, negdje drugi, treći srednje, nogica i ovaj, inspiracija direktna. Ovaj, znate kako je to kad se srednjoškolac, onda nemate ovaj, nemate baš neki izbor. Ova mi baš onako paše. I dan danas mi paše, ne znam, onako, baš tu sam najveći patnik na cijelom CD-u. Putovanja, to je jedna isto tako malo starija, jel? Da, da, Zagreb Fest 2007. tamo sam ovaj, bio pozvan kao pobjednik godinu dana prije i onda sam se napisao pjesmu Po svom guštu. Dakle, to je ovako pjesma koja mi je draža od ove prethodne, koja je pobjedila, ali naravno, onaj po kojoj su ti draže, lošije prođe kod publike. Zapravo, moramo još reći par riječi, ono, jako bitnih, dakle, svi oni koji žele nešto više o tebi saznat, naravno, postoji, pretpostavljam, neki fan klub, Facebook profil. Ne, najlakše ovaj, na Wikipediji vide ove osnovne stvari, jel, a što se tiče Face-a kojeg vode moje suradnice, ovoga... Apeđene, naravno. Da, ovoga, može se tamo dodati, sad ne znam više koji je ovaj profil u igri. Dakle, ja o tome... Preko nekoliko, da, to znam i ja. Ja o tome malo znam, da. Neko drugi piše. Ja o tome malo znam. Ne, ja pišem kad je nešto privatno, a ostale stvari pišu suradnice. Ja ne bi stigao stvarno sve, ne. Da, ono što moramo spomenuti, dakle, spot se snima za... Da ponovim još naput. Dakle, ili Nježne riječi ili Ja ću te sačuvati. Koju ćemo čuti zadnju, jel? Par, ne par. Da. Znači, to možemo očekivati u nekom doglednom vremenu ili? Za 10 dana snimanja dok se zmontira onda. Znači, na mjesec dana bi trebao biti video. Jel? Super. Da. A do tada, naravno, i dalje napokon sam zaljubljen i kao onaj official single. Je, zato što, evo, iznadilo me stvarno prva mjesta top lista, ne znam gdje je sve bio prvi, ono što sam ljudi javljali od Međimurja, Virovitice, ne znam, sad je u Varaždinskoj županiji na Megaton, na njihovom najslušanijem radiju je drugi trenutno, još uvijek čekam da malo padne pa da to vrijeme mi dobro dođe da izvažem za odluku koju ćemo iduću pogurati. A gurat ćemo, znači, ili Ja ću te sačuvat. Opet asocijacije. I ja imam čudan riječnik danas. Da. Opet sam skoro nešto rekao. No dobro, ono što bi za kraj još trebalo isto tako napomenut, a što vjerujem isto tako zanima, one koji te nisu još nikad čuli uživo, zapravo si ti krenuo s nekim solo nastupima, odnosno sa predstavljanjima ovog albuma? Pa, dakle, imao sam... Pitam ja tebe. Imao sam predstavljanja, baš, znači, koncert na Narodnom radiju kod Dalibora Petka i na Banovini kod Suzane Majstorović. Tamo sam odradio dva baš onako koncerta uz klavijaturu. Ovaj, a o promociji razmišljam u Zagrebu. Činjenica je da ovaj, nisam planirao, pa sad odjednom kad sam vidio da je to malo ipak bolje odjeknulo nego što sam mislio, mislim da je bilo okej napraviti promociju na nekom prostoru, ali naravno... Ali ti bi onako ležeš više za neki onako klub, onak manji, intimna atmosfera, klavijer, lagano... To je to, da. Jel je? I sad razmišljam ovoga... kak sam te prozirao? Da, sad razmišljam kako, gdje i što i koga sve pozvati, jer ako je manji prostor, onda naravno treba voditi računa o tome ko će se najmanje uvrijediti. Neka tvoja poruka svim obožavateljicama i obožavateljima Marka Tomasovića? Pa, šačici ljudi koji si spomenuo. Poručujem neka budu živi, zdravi, veseli, dok god smo živi, najbitnije da smo sretni, eto, i da nas ima, eto, i da uživamo svi zajedno.